Dobra večer. I danas je na Jadranu bilo razmjerno vetrovito uz buru i sjeverozapadnjak, koji su mjestimice imali jake, pa i olujne udare. U većini krajeva prevladavalo je sunčano, na moru je bilo i vruće, a uglavnom na kopnu dogodio se i pokoji lokalni pljusak. Naši krajevi sutra će biti između anticiklone na zapadu Europe i ciklone na istoku, a po visini će se zadržavati hladni zrak. U takvim okolnostima u Slavoniji i Baranji sutra djelomice sunčano i nestabilno. Najviše oblaka očekuje se u najistočnijim krajevima, gdje je i najveća vjerojatnost mjestimične kiše i pljuskova s grmljavinom. Puhat će slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Najviša dnevna temperatura od 24 stupnja u Podunavlju do 27 u zapadnoj Slavoniji. U središnjoj Hrvatskoj u ponedjeljak pretežno sunčano i vrlo toplo, a u drugom dijelu dana uz jači razvoj oblaka postoji mogućnost rijetkih kratkotrajnih pljuskova, uglavnom u sjevernijim predjelima. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, a najniža temperatura od 15 do 19 stupnjeva. U Gorju i na sjevernom Jadranu sutra pretežno sunčano. Poslije podne uglavnom u Gorskome kotaru i unutrašnjosti Istre ponegdje umjerena naoblaka, ali je mogućnost lokalnog pljuska mala. Vjetar slab i umjeren sjeveroistočni, na sjevernom Jadranu većinom umjerena, podno Velebita ujutro jaka bura, poslije podne sjeverozapadnjak. I u Dalmaciji će prevladavati sunčano i još sutra razmjerno vjetrovito. Puhat će umjerena do jaka bura, sjeverni vjetar, a poslije podne i sjeverozapadnjak. More temperature oko 23 stupnja bit će umjereno valovito, na otvorenom je valovito. Najviša dnevna temperatura zraka oko 30. Pretežno sunčano i na južnom Jadranu. Uz razvoj oblaka u zaobalju i osobito Konavlima moguće i pokoji lokalni pljusak praćen grmljavinom. Prije podne i navečer umjerena bura, poslije podne sjeverozapadnjak, na otvorenom moru ponegdje i jak uz valovito more. Najniža jutarnja temperatura između 20 i 23 stupnja. U utorak na kopnu pretežno i djelomice sunčano uz malu mogućnost lokalnog pljuska. Zatim promjenljivo i nestabilno uz mjestimice kišu, pljuskove i grmljavinu, ponajprije u gorskim i središnjim predjelima. Vjetar slab u srijedu prolazno umjeren sjeverni i sjeveroistočni. U utorak vrlo toplo, a zatim dnevna temperatura niža. U Dalmaciji idući dana pretežno sunčano. Na sjevernom Jadranu i unutrašnjosti Istre povremeno više oblaka uz mogućnost ponekog pljuska i grmljavine, osobito u srijedu. U utorak ujutro slaba do umjerena bura, zatim zapadnjak i sjeverozapadnjak, od srijede jugo. I dalje vrlo toplo i vruće, osobito u Dalmaciji. Dakle, u Dalmaciji se idući tjedan nastavlja pravo sunčano i vruće ljeto, a drugdje, osobito na kopnu, i dalje će biti nestabilno, osobito sredinom tjedna. Ugodna večer.